Lijepo je ponovno biti u Sinju, 309. Sinjska alka, sjajna atmosfera. Malo smo bili sada ovdje u samostanu čudotvorne gospode Sinjske s Vardijanom, gospodinom Marinkom Vukmanom i drago nam je da će samostan postati bazilika ove jeseni. A prije toga smo evo bili malo i kod Vojvode, i kod Alajčauša, i kod Arambaše, tako da se veselimo sjajnoj atmosferi, alkari su dobro raspoloženi, ljudi je puno, prekrasna atmosfera i evo Sinj je još jedno središte naših tradicionalnih i kulturnih događanja i sjajne i lijepe sposobnosti Viteškog alkarskog društva da uvijek organizira ovu svečanost na zadovoljstvo svih posjetitelja i naravno svih naših sinjaka i sinjana i svih ljudi u Cetinskoj krajini. Imate vi nekog favorita? Ja sam dobar sa svima i neka najbolji probijedim. Evo tu je danas i predsjednik Milanović, možemo očekati malo više prijateljstva, ako smo vidjeli? Došli smo radi alke, evo s nama je i predsjedateljica vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospođa Borjana Krišto, vidim da je ovdje i predsjednica Kosova, gospođa Vjosa Osmani, tu je naravno i predsjednik Sabora, doći i gospodin Čović iz Bosne i Hercegovine, s nama je gospodin Primorac, kandidat za predsjednika, tako da je lijepa atmosfera i družit ćemo se. I za vas, evo, gospodin Primorac, predsjednički kandidat, on je tu redoviti gost, mislite li da može ovdje uzeti dio biračkog tijela? Može, kako ne, mislim da će pobijediti. Drugi baš i nisu uvjereni. Sve će biti politički obilježeno i danas Dobro, ne bih rekla baš da se kampanja zahuktala, ali kampanja za predsjednika će biti ona formalna za 5 mjeseci, a normalno je da tijekom ljetnih mjeseci ovdje doći i biti sa hrvatskim narodom i u Sinju i u Kninu i takako važno, a važno je to i za gospodina Primorca. Što će biti najveći forte gospodina Primorca? Znate sami da predsjednikom rejting baš i ne opada ljudi, da čini se vole. Što će to presuditi? Pa ja mislim da će izbori pokazati da Hrvatska treba promjenu, da je Milanović prošlost, da je Primorac budućnost, da imamo jednog predsjednika koji poštuje Ustav, poštuje vladavinu prava, čvrsto pozicionira Hrvatsku u zapadnom transatlantskom krugu i naravno vraća civilizirani dijalog na hrvatsku političku scenu. Očekujete li podršku Domovinskog pokreta? No njima je odlučio, oni su sami rekli da imaju izbore i da će nakon toga donositi svoje odluke. A iz SDSS-a? Nije. Pa neko ko ne poštuje dan državnosti ne može očekivati od nas da mu se odazivamo. Stvari je vrlo jednostavno. Banalna, recimo. Ili očekujete da će SDSS dati podršku Primorcu? Nismo razgovarali još o tome. Razgovarat ćemo. Zašto ne? Za gospodina Primorca. Kako komentirate negodovanje određenog broja HDZ-ovaca? Mislim prije svega gospodina Hebranga vezano uz kandidata HDZ-a za predsjednika. Ništa, on dakle ima tu epizodu iz 2009. i to je sve, ali to su dva glasa, da vas nema kao medija, ne bi niko znao da to postoji. Dakle, cijeli HDZ monolit postao iza našeg kandidata, to je gospodin Primorac i predsjedništvo i klub zastupnika i svi županijski čelnici, gradski i općinski, dakle svi oni koji su danas u HDZ-u izabrani da donose odluke su ga čvrsto i snažno podržali. To je ovako više folklor koji traje par dana. Uz gospodina Primorca se vežu i neke malo tamnije, mu to tako reći, stvari. Evo gospodin Hebrang je spominjao i nekakvu financijsku aferu, spominjao je tu profesoru, dakle nije mogao postati profesor nego samo u Osijeku, a prije nekoliko godina vukla se ta jedna priča sa određenom vrstom nasilja. Dobro, sad ste vi istresli sve ovo što ćemo istresti, ovi dobronamjerni prijatelji, on je na sve to odgovorio već u onoj ranije kampanji. Čujte, ima puno ljubomornih ljudi, a ovi koji žele, a unutar su HDZ-a, problematizirati nešto u gospodinu gospodina Primorca, rade za Milanović. To smo još vidjeli kad je bila Kolinda Grabar-Kitarović kandidat. Ponovno neki ljudi ne nauče nikada lekciju, politički nezreli, infantilni i potpuno irelevantni za HDZ, ali to je tako. Vidite li vi opravdanje za ovo korištenje helikoptera zadnjih dana od strane predsjednika Milanovića i je li to po vama... To vi pod propitkujete. A ja vas pitam. Vi propitkujete, ko što nas propitkujete, propitkujete njega. A za brodove i vojnu vježbu? Sve to. Kad smo kod troškova, što se tiče požara, vidjeli smo koliko košta izlazak nadzora, koliko je tu bilo vatrogasaca na terenu, trebali pooštriti kazne prema piromanima? U tom
dobro, mislim da je to najgora vrsta štete koju neko može raditi. Evo, koliko shvaćam, nešto se dogodilo izgleda slučajno. Ovo tučepino, ako sam dobro shvatio. Ali namjerno. A ovo što je bilo, bilo je očito i namjerno. Oni koji su izazvali namjerno požaru će odgovarati. Mislim da kazne nisu male. Samo je onda na kraju ovisno o tome što će sud odlučiti. To su velike štete. Sreća da nije bilo ljudskih žrtava. Zahvala još jednom svim vatrogascima, vatrogascima na civilnoj zaštiti, policiji, svima lokalnim čelnicima i ljudima koji su branili svoje kuće. Ovo je bilo par dana zaista paklenih emocija. Možete li komušiti? Nije još, doći. Na što ćete potrošiti najviše kruva? Dobro, mislim, kako vam rekao, ta vrsta demagogije, sad smo jedan put raskrstili, malo ćemo pretrpiti štete, ali kad govarate ozbiljno s bilo kime ko se bavi ovim poslom, bio ovdje, bio vani, bio u nekakvim upravljačkim funkcijama, to nikad ne dovodi u pitanje. Možete komentirati samo onaj istup dviju žena za vrijeme požara u zaleđu Skradina, vrlo jedno neprimjereno ponašanje, ali evo što vi kažete. Pa dobro, ispričao se gospodin Dujić, vidim da je kćerka izrazila žaljenje, ljudi su očito bili jako nervozni jer im je požar praktički došao do kuće. Bilo bolje da toga nije bilo i žao mi da se to dogodilo. Naše vatrogasce treba cijeniti, poštovati, nagraditi, to su ljudi koji požutno rade svoj posao, ali kad su požari takvi, ljudima ugrožen dom, onda su nekad reakcije malo nekada i van običajnih okvira. Čini li vam se da ova unutarstranačka previranja u DP-u utisne na neki način stabilnost vlade? Pa nemo, mislim da ne. Svaki ima svoje procese. Lijepo je ovima koji su u oporbi gledat hoće li nešto biti fragilizirano ili ne, ali neće. Imamo program, imamo ozbiljne ljudi, imamo ciljeve, imamo jasan plan pred nama iduće 4 godine, imamo u konačnici volju birača, postizborno formiranu parlamentarnu većinu i to ono iza čega stojimo. Mislim da je to ovako ljetno vrijeme, dobro da se ima o čemu govoriti.